u našem svećeničkom životu i djelovanju je trajna formacija itekako važna. S jedne strane duhovna formacija, a s druge strane teološka, pastoralno-katehetska, pastoralna formacija. Mi trajno radimo s ljudima i potrebno je obnavljati, produbljivati vlastite ideje i mišljenja, obogaćivati se razmišljanjima drugih ljudi, ulaziti u dijalog i u promišljanje zajedno s drugima kako bismo proširili svoje vlastite horizonte i kako bi nam to pomoglo da budemo kvalitetniji u svome pastoralnom djelovanju. Čovjek, svećenik koji ne čita, kakav je to svećenik? Kakav bi to bio liječnik koji bi završio svoj medicinski studij i onda prestao baviti se stručnom literaturom? Vjesnik nije nikada imao namjeru biti neki znanstveni časopis, nego je on od početka stručnoga karaktera. Ali je zanimljivo, makar to možda upućuje naslov, glasnik, vjesnik, kako je taj časopis nosio ime kroz povijest, da bi bila riječ o službenim obavijestima i službenim dokumentima, okružnicama, dokumentima, nadbiskupovim pismima i tako dalje. I u tom smislu mi imamo i takvih časopisa koji su za mnoge svećenike onda pomalo suhoparni. I pogledaju kad nešto trebaju naći, neki dokument unutra, ali nije to literatura koja bi se čitala. Biskup Strossmayer od početka nije htio da to bude suhoparni časopis koji kad dođe malo prolistaš i vidiš koji su dokumenti unutra i što ima i onda staviš na ladi na policu i ideš traži to kad ti, ne znam, jednog dana to zatreba. Nego je on htio da to bude mjesto trajnog promišljanja, dijaloga među svećenicima i da oni sami također, jer oni su u javnom, u radu s ljudima, da i oni sami se uhvate pera i da i oni sami promišljaju i svojim promišljanjima obogaćuju druge. I da to bude mjesto jednog trajnog pastoralnog dijaloga među svećenicima unutar biskupije, da ih to uzajamno povezuje, da tu mogu pisati na taj način još bolje jedni druge upoznavati, ostati u komunikaciji, zamislite u vrijeme kad je bio vjesnik pokrenut, kad se komuniciralo i odlazilo jedino seljačkim kolima nekamo. Ne. Koliko je u tom smislu biskup Strossmayer htio na taj način povezati svećenike i stvarati doista prezbiterij unutar, dakle, jedan svećenički korpus koji zajednički na čelu sa biskupom mijesi tijesto ove biskupije, odnosno vodi ovu i duhovno usmjerava ovu biskupiju. U tom smislu to je, su bile vrlo vrijedne i dobre ideje od početka koje su stavljene pred vjesnik i vjesnik se dalje u tom smislu i razvijao. Kad su došle velike poteškoće, kad mu je prijetila opasnost da se ugasi poslije Drugog svjetskog rata, kad je biskupiji oduzeta njezina tiskara gdje se vjesnik tiskao i gdje pod izlikom da nema papira su novi vlasnici tiskare odbili tiskati vjesnik, bilo je jasno da je nakana da ga se potpuno ugasi. Naime, bilo je to vrijeme kad od jednog bogatstva i mora, od dnevnih novina, tjednika, dvotjednika, mjesečnika, povremenih revija, časopisa i tako dalje, i to od znanstvenog karaktera pa do preko stručnoga do onoga pobožnog štiva za obične vjernike koji hrane njihovu dušu. Od toga bogatstva su preživjela u to teško razdoblje svega dva časopisa, naš vjesnik i blagovest iz kojega je izdavala Beogradska nadbiskupija.
dogovorno vjesnik je i dalje ostao onda revija za pastoralnu orijentaciju svećenika, a Blagovest je ostala jedino časopis koji je bio za vjernike, dok se kasnije nisu počeli pojavljivati novi časopisi Glas koncila, jeli 63. godine, kad je već počeo izlaziti Glas koncila i drugi časopisi. U tom smislu je vjesnik odigrao jednu važnu ulogu, jer je on bio jedino štivo za svećenike koje je postojalo u to vrijeme. I svećenici su ga uzimali. Moram kazati da tada mi nismo imali toliko teoloških učilišta, nismo imali toliko obrazovanih niti vjernika laika, niti profesora i ljudi koji su završili neki poslijediplomski studij, koji bi mogli svojim promišljanjima, svojim perom obogatiti svećenike. Bilo je to jedno razdoblje prilično teško, ali vjesnik je opstao tada i postupno, kako prolazi vrijeme, ja imam dojam da on se i pomlađuje i raste po svojoj kvaliteti, a to mi potvrđuje i činjenica da unatoč tome što tiskani mediji prolaze danas kroz veoma teško razdoblje, naš vjesnik je sačuvao uglavnom svoju tiražu i svoje pretplatnike. Kako mi imamo svećenika koji odlaze ne samo u mirovinu, nego i umiru, pa se otkazuju časopisi, ali jednako tako dobivamo uvijek nove pretplatnike koji sa zanimanjem odvajaju ne baš tako malu sumu za pretplatu vjesnika i pronalaze nešto korisno za sebe u vjesniku. U tom smislu smo ponosni na naš vjesnik i nadam se da će on dalje razvijati i ostvarivati svoju zadaću. Na osobito mi je način drago kad vidim da svećenici sami sa svojim prilozima počinju uključivati u vjesnik i da ondje objavljuju svoje promišljanja i svoje radove. Sada će nam se obratiti glavni i odgovorni urednik vjesnika, profesor dr. Boris Vulić. Hvala lijepa, evo koristim prigodu da zahvalim vama studentima koji ste se okupili pod KBF TV-om i na taj način dragocjeni ste sudionik ovoga simpozija i puno toga ste nam omogućili, od srca vam hvala. Urednik, evo kao da prvo progovorim kao urednik vjesnika, osjećaji koji su u meni, to su sigurno osjećaji sreće, veselja, radosti, jer je vjesnik po tko zna koji put opet uspio povezati mnoge u jedno zajedništvo. Okupili smo se doista kao organizatori, kao suorganizatori, mnogi fakulteti, naše sveučilište je tu, teološki fakulteti iz Bosne i Hercegovine i Slovenije, tu je svakako i Zavod Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti koji djeluje ovdje u Đakovu i doista je lijepo da smo se svi okupili pod ovim slavljem 150. obljetnice vjesnika. Za sada, dakle, organizacija i događanje ide izvrsno, a znate kako kažu dirigenti, početak i kraj se pamti. Ja bih rekao da je dobar početak, najava dobrih dana, tako da je stvarno sve izvrsno. Puno je ljudi dalo svoj doprinos da se osjećamo lijepo, dobrodošlo, ugodno u Đakovu i zato se, vjerujem, svi tako i osjećamo. Doista s veseljem čekam i izlaganja, ostala izlaganja na ovom međunarodnom znanstvenom simpoziju. Na taj način i mi, ja kao urednik i uredničko vijeće, uredništvo ovog časopisa, nastojat ćemo puno toga čuti što će biti važno, pa smijem reći i presudno, za sljedeće korake takozvane uređivačke politike. Doista mislim da osim sjećanja i analize prošlosti, da će nam naši izlagači, a njih je 28, ponuditi i uvide koje su nam važne za našu sadašnjost i za našu budućnost. To je, mislim, velika i jaka strana ovoga simpozija s obzirom na budućnost vjesnika, a ona je, vjerujem, i evo iz ovog slavlja dogovorim da je ona zajamčena i da će vjesnik imati svoje čitatelje. Profesore, hvala vam. Hvala vam.
S nama je ovdje prisutan gospodin Siniša Kovačić, koji je ujedino i glavni urednik Hrvatske katoličke mreže u Hrvatskoj. Možete li nam eto u par crtica progovoriti o tome što ste danas izlagali na današnjem simpoziju? Pozdravljam svima koji nas prate. Dakle, tema mog izlaganja je bila vezana za perspektive katoličkih časopisa s posebnim naglaskom na Vjesnik. Kada govorimo o perspektivama, govorimo o budućnosti i tu zapravo, evo, na neki način o toj temi možemo govoriti samo na temelju možda nekih drugih iskustava, nekih drugih trendova ili na temelju nekih istraživanja. Čitanost katoličkih medija, odnosno katoličkih tiskovina u Hrvatskoj se ne istražuje. Međutim, kada pogledamo neke svjetske trendove, vidimo da časopisi formativnog karaktera imaju budućnost i da još uvijek postoji u javnosti, kod publike, interes upravo za takvim časopisima, za fizičkim kontaktom i konzumacijom sadržaja koji na neki način nudi informaciju koja ima dodanu vrijednost. Odnosno, koja daje jedan drugačiji, širi vidik nego što se može pronaći na digitalnim mrežama. Kada pogledamo kako izgleda Vjesnik Đakovačko-osječka nadbiskupije danas, onda vidimo da on zapravo ima te karakteristike jednog ozbiljnog časopisa, sadržajnog časopisa, precizno, detaljno uređenog časopisa, čuvara novinarskih standarda i profesije, i ima zapravo sve preduvjete da možemo s pravom reći da ima perspektivu, odnosno da ima budućnost i u ovom printanom obliku. Ja sam nastavio u mome malom izlaganju, kratkom izlaganju, progovoriti o tome kako je uopće iskustvo uređivanja bilo kojeg časopisa i koliko je teško nekom uredništvu pridobiti dobre suradnike, a istodobno poštivati misiju i viziju određenog časopisa. I osobno sam iznimno zadovoljan kako je odlično organiziran ovaj simpozij, kako smo svi putujući kroz tih 150 godina uređivanja Vjesnika u biti spoznali kako su dinamične, intenzivne pa i teške situacije bile kroz koje su ljudi koji su taj Vjesnik uređivali ovih 150 godina proživjeli, uopće ono sve što se sa Hrvatima događalo, pa i sa Đakovačkom biskupijom u tom razdoblju. Meni je, kažem, bilo zanimljivo ne toliko samo govorenje o pojedinoj temi, nego kad se više tih tema sabere, onda dobijemo jedan širi uvid u to razdoblje u kome Vjesnik bio jako, jako jedna lijepa svjetla točka u nekim teškim i mračnim vremenima. Hvala vam lijepa. S nama je ovdje profesorica doktorica znanosti Milica Lukić, koja predaje na Filozofskom fakultetu u Osijeku. Profesorice, evo, u nekoliko crtica nam predstavite današnje izlaganje koje ste imali. Ja sam danas govorila o glasniku kao izvoru za hrvatsku Čirilometodijanu. Naime, vrlo je dobro poznato kako je upravo biskup Strossmayer bio obnovitelj Čirilometodske baštine na hrvatskom narodnom prostoru u drugoj polovici 19. stoljeća, pa je onda u skladu s tim i svoje glasilo od 1873. godine počeo koristiti kao sredstvo za širenje čirilometodskih ideja, što pokazuju jako dobro njegove čirilometodske okružnice koje su pisane o velikim čirilometodskim jubilejima koji su se slavili u to vrijeme. To su tisućgodišnji jubileji, zapravo tisuću godina od ustanovljenja staroslavenskog jezika, zapravo Moravskom misijom 863. godine. Potom to je tisuću godina od smrti Konstantina Čirila, potom to će biti tisuću godina od poznate enciklike pape Ivana VIII. Kojom se zapravo potvrđuje legitimitet staroslavenskog jezika zapadnog obreda u liturgiji zapadne crkve, i na koncu to je tisućnica smrti svetoga Metodija.
U glasniku je kroz tih 30 godina, znači od početka izlaženja do kraja stoljeća, što je korpus moga istraživanja, objavljeno otprilike 80 tekstova čirilometodskog usmjerenja koji pokazuju, dakle, bilo da je riječ o ovim koji su stručno znanstvenog usmjerenja ili čak onih beletristički kao što su pjesničke prigodnice, kao što su putopisi ili neka druga vrsta književnog žanra, da su svi oni zapravo usmjereni što na popularizaciju čirilometodske ideje, a što na utvrđivanje u onom pravom znanstvenom smislu u životopis svete braće, te na ono što staroslavenski jezik jest u svojoj biti i koja je svrha, znači, njegova ponovnog vraćanja u upotrebu u 19. stoljeću. I na koncu, dakle, znači, pokazalo se mojim istraživanjem da je glasnik uistinu relevantan izvor u tome smislu, jer je na koncu i posljednji misal iz 1893. godine, koji je otisnut glagoljicom i staroslavenskim jezikom, dakle, koji je oblikovao i uredio Dragutin Antun Parčić, zapravo na koncu rezultat i onoga što je pisano u samome glasniku, naravno i puno šire akcije koju je biskup Strossmayer poduzimao sa svojim životnim prijateljem i velikim znanstvenim uzorom Franjom Račkim, ali i zahvaljujući, dakle, velikom broju tekstova, što popularnih, što, dakle, strogo stručnih ili znanstvenih u samome glasniku. Profesorice, hvala vam lijepa. Evo, predstavite nam ukratko vašu temu. Ja sam danas se osvrnula na razdoblje druge Jugoslavije, dakle, i na sudbinu vjesnika Đakovačke biskupije nakon 1945. budući da je to upravo razdoblje u kojima se glasnik istaknuo u odnosu na ostale katoličke listove koji su uglavnom obustavljeni i prestali izlaziti nakon toga razdoblja. Vjesnik je nešto reduciran, izlazio je nešto drugačijega sadržaja, no uspio se održati i zadržati taj svoj kontinuitet, a od 1948. godine izlazi opsegom i sadržajem vrlo slično onome kako je izlazio prije drugog svjetskog rata. O liturgijskim temama i slavljima u Vjesniku govorio nam je profesor dr. Zvonko Pažin. Profesor, evo, u par riječi možete li nam predstaviti vašu temu i jučerašnje izlaganje? Bilo je govora o liturgijskim temama u našem Vjesniku, a kako je taj Vjesnik, odnosno glasnik, bio za ipak većim dijelom za pastoralnu orijentaciju. Puno je tih priloga koji se mogu staviti pod liturgiju. Ja sam ih našao 1800, možda i više, ako uzmemo u obzir da su neki u više nastavaka. Da su svećenici bili veoma korisni, to je sigurno, jer su izlagali neke stvari koje je za svećenike bilo važno da ponove. A istaknuo bih da su, recimo, bili redoviti prilozi o homilijama, tako da je svećenik mogao, evo, pripremati se bolje za propovjed. Ali, dakle, bilo je puno formativnih članaka, dakle, i o teologiji i o liturgijskoj godini, i pogotovo u onim vremenima kada je Vjesnik bio praktički jedini katolički list, pogotovo za svećenike, imao je veliku, veliku važnost. Ja sam u predavanju naglasio da je osobito bio važan onih 50. godina kada je bila ona velika reforma Vazmenoga tjedna, ali, odnosno Velikoga tjedna, ali evo kasnije kako se događa liturgijska reforma. Tako da možemo s ponosom gledati na ovaj naš časopis koji je, evo, neprekinuto izlazi 150 godina. Profesore, hvala vam. S nama je ovdje prisutan docent doktor znanosti Hrvoje Kalen, koji predaje na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Sarajevu. Profesore, evo, u par crtica, molim vas, predstavite nam što ste govorili na ovome predavanju. Prije samog predstavljanja moga izlaganja želio bih čestitati Đakovačko-osječkoj nadbiskupiji na ovoj izvrsnoj obljetnici 150 godina kontinuiranog izlaženja glasnika, vjesnika Đakovačko-osječke nadbiskupije. Stvarno je impresivan taj kontinuitet izlaženja vjesnika kroz period prvog, drugog svjetskog rata, domovinskog rata, kroz različite unutar crkvene promjene i mijene. Vjesnik je ostao postojan, čvrst, sačuvao je svoju dinamičnost, sačuvao je svoju prvotnu namjenu, a to je da je on jedno pastoralno glasilo za
najprije svećenike, kako se kaže u prvome broju, u uvodniku prvoga broja vjesnika, odnosno glasnika, a onda potom za laike i za sve druge. Moje izlaganje je bilo zapravo naslovljeno paradigme identiteta svećenika kroz razvoj glasnika vjesnika u posljednjih 150 godina. Vjesnik je stvarno jedan veliki rudnik o istraživanju tema svećeničkog identiteta. Ja sam ih klasificirao nekako u tri područja, odnosno u tri modela, pa sam pokušao promišljati o svećeničkom identitetu, o onome što nalazimo u vjesniku, glasniku, najprije kroz model, teorijsko-instruktivni model svećeništva koji susrećemo dakle u vjesniku, potom promišljanje o svećenicima, o svećeništvu u sakramentalno-personalnoj perspektivi i onda treći model svećeništva ili svećenika je zapravo promišljanje o svećeniku u komunikacijskoj i suradničkoj perspektivi. Evo, to je bilo zapravo sukus moga izlaganja, a vjerujem da ćemo puno više čitati i puno obilnije čitati u članku koji će izići u zborniku povodom evo 150. obljetnice vjesnika glasnika. Hvala lijepa. Među današnjim izlagačima je i đakovačko-osječki nadbiskup u miru, monsignor Marin Strakić. Oče nadbiskupe, evo u par crtica predstavite nam vaše izlaganje. Pa ja sam dobio temu Hrvatska crkva u vrijeme podjele, to je na konzervativce i na progresiste. Naime, kad je došla priprava za drugi Vatikanski koncil i za vrijeme koncila, bilo oni koji su htjeli ubrzati korake, mnogi su smatrali da to obrazanje neće biti na dobro. Drugi su opet kočili, a kaže, kao što je rekao biskup Perić, još nije se ni krenilo, već su neki kočili, jel da, taj život u biskupiji. Sva sreća što ta podjela nije to eskalirala na štetu naše crkve. Mi smo ovdje posvetili pozornost prije svega našoj đakovačkoj sinjskoj biskupiji. Koliko god su problemi bili isti kao i u drugim dijelovima naše crkve, toliko ipak u manjoj količini, da tako kažemo. Nije bilo tolike napetosti i s vremenom se evo ta situacija smirila. Sad današnja pozicija, možemo reći, ne bismo smjeli zaustaviti se na tome, bilo je podjele to, nego prihvatiti ono dobro koje je došlo, bilo s jedne ili s druge strane.